dan smo se okupili zato što izbori su završili. Ja kao četvrta sila u ovoj zemlji došao sam po svoj plijen. Moj plijen iza je Zagrebački Holding. Ja sam ovdje došao kao predstavnik naroda. 88.000 ljudi je mene ovlastilo da zahtijevam Holding. Ako je sve ovo velika laž, plijen se ne dijeli, to narodu treba reći. Ja sam došao ovdje, provešao ovdje cijeli dan do jutra da pokažem svom biračko tijelo da sam uporan u svom zahtjevu da dobim Holding. Ja imam samo dvije ljubavnice, ovi koji rade u Holdingu imaju cijele hareme, mislim da tu treba doći do promjene. Donio sam janjetinu zato što vjerujem da će se narod okupiti i da će mi narod dati potporu za ovo što radim. Janjetinu je onako platio narod, ja ću mu to onda i vratiti. To je jedan uvjetovani refleks. Oni u misaonom procesu će janjetinu od sad povezivati sa imenom Dario Juričan i tako ću ja postati gazda ovog grada. Janjetina je moja ulaznica da budem konačno gazda ovog grada. Isto tako da kupio sam kombi. Kombi će biti moj privremeni ured dok ne pređem u Zagrebački Holding. U kombiju sam napravio svoj ured i tu ću do kraja dana primat ljude. Dijelit ću zaposlenja, dijelit ću kumstvo, na kraju dana ću dijelit ono zadnje što je ostalo od Holdinga, a to su gradska groblja, knjižnice, ono što niko ne želi, čistoću. Tako da kombi će moj biti privremeni Holding dok ne pređem u ovu zgradu preko. Ja sam mala sitna duša, kriminalac, ovo preko su fini ljudi. Kombi smo objekuli ovim plakatima, to je naša akcija Meet Zagreb Finest, gdje se obraćamo diplomatima koji dolaze u Zagreb. Oni su malo zbunjeni, oni ne znaju kako Zagreb funkcionira, pa im mi pomažemo. Znači, ko su ovi divni ljudi? Ovo je vozač. Ako želite ostati u hrvatskom društvu, ovo je vaš čovjek. On će vas za rukicu odvesti do središnjeg Zagrebačkog trga i tamo će vam pokazati kako se postaje kralj adventa. S druge strane imamo gospodina gradonačelnika. Tu je malo mu se svjetlucaju oči, malo je zbunjen, upravo izlazi iz Remetinca. To je naš gradonačelnik. Do njega je mesar, prvo optuženi u aferi Bundekfest. Ratimir Jureković, zvani Jura. On u svoje slobodno vrijeme kolje svinje za gradonačelnika i njegove prijatelje, a kad ne kolje svinje i kad ne radi u gradskoj upravi, radi za sebe i za svog rođaka i dalje drma tržnicama i manifestacijama u gradu. I s prednje strane je broj 1. On se zove gospodin Plenković, to je glavni partner našem Milanu Bandiću. On ga drži na životu, ali kao što smo vidjeli zadnjih par dana, hijene su se pojavile i žele našeg gradonačelnika maknuti s pozornice.